Procjenjivački sud u sastavu Matija Novaković predsjednik, Dijana Hilje i Maroje Brčić članovi jednoglasno je odlučio nagradu Orlando za najvrijednije umjetničke dosege u glazbenom programu jubilarnih 70. Dubrovačkih ljetnih igara dodijeliti Luki Šuliću i Aljoši Juriniću za koncert održan u atriju Kneževa dvora 22. kolovoza 2019. godine. Aljoša, čitao sam da su bile izuzetne reakcije na koncert vaši Luke Šulića. Čitao sam i ja, tako da mi je bilo drago da je taj koncert prošao toliko uspješno, jer nama je bilo prekrasno surađivati, prekrasno svirati u tom doista spektakularnom ambijentu Kneževog dvora, prepunom, dakle, toliko je publika blizu i fizički da zajedno morate disati, da to ima sve smisla i evo na kraju nam je drago da je došlo tako jedne uzajamno zadovoljstva od toga. Naravno, moram postaviti pitanje i vjerojatno svi postavljaju, tko se dosjetio toj suradnji? Ja nisam. Naime, svi znamo da je Luka Šulić zadnje vrijeme se pojavljuje na manifestacijama kao što su finale nogometne lige prvaka i takve stvari, pa meni nije palo na pamet da jedan takav čovjek bi sad odjednom došao i svirao sa mnom u Dubrovniku. Tako da je do mene samo došla informacija da bili ja bio zainteresiran u nešto, nisam dvoje ni sekunde, zato što ja Luku pamtim iz studentskih dana kao izvanrednog čelista i što je možda čak paradoksalno, jedina recimo zamjerka moja njegovom sviranju prije 10 godina bi bila da je previše ozbiljan. Dakle, potpuno suprotno ono što bi možda mislili kao tu čelost, jer onako kao, ajde malo si dozvoli nekakvu slobodu u toj interpretaciji, jer je takav perfekcionist da je sve moralo biti savršeno posloženo i mislim da je danas Luka, kada dobije tu drugu dimenziju kroz drugu vrstu glazbenog izričaja, da ima jednu izvanrednu kombinaciju tih dviju karakteristika i ja sam onda u toj suradnji jednostavno plivao sa jednim takvim umjetnikom. Je li vas to inspiriralo da možda ponovite tako nešto? Imamo preliminarne razgovore, svakako ovo je prošlo optimalno, govoreći o izvedbi, ona uvijek ima puno detalja koje mogu biti bolje, ali to je nešto s čim se pomirite kad malo uđete neku umjetničku zrelost, a ovakva satisfakcija, dakle, nagrada je naravno prekrasna stvar, ali i publike i kritike bilo bi naprosto, mislimo, nepotrebno to ne produljiti, jer ovo je stvarno bila prva suradnja i svojevrstan eksperiment. Pa evo, nadam se da zapravo to što smo malo vježbali skupa, možda čak i kumovalo jednoj svježini izvedbe, ali kada ćemo dulje surađivati, ona možda bude još i na većoj razini u smislu nekakvog visokog nivoa umjetničkog sklada. Ili mislite na Ligi prvaka? Ne bih imao ništa. To recimo od tog aspekta popularne glazbe, često me pita zašto ja ne sviram tako to. Ne zanima me ni slava takva, ni takva glazba, mada sve najbolje onima koji rade, nemam ništa protiv toga, samo nisam ja za to. Ali jedino sam za to final Lige prvaka ljubomoran od svega. Jeste li već nastupali na Dubrovačkim ljetnim igrama? Jesam 2016. kao solist, evo 2019. ovako i nadam se da kroz manje od 3 godine će biti sljedeći nastup. Vi vrlo lijepo govorite o glazbi, možda čak i malo neobično za glazbenika jer se oni izražavaju glazbom, ali kad biste sabrali svoj osjećaj oko ove nagrade, kako bi on zvučao? Hvala.